Odavno predsjednik Republike Srpske želi trampiti američku administraciju za onu za koju on misli da bi mu olakšala život. Kao i prije 8 godina dočekao je Trumpa na mjestu američkog predsjednika, raduje se i slavi i nada ukidanju sankcija. Ispeglana i čista, tek u strobojku, usred Palate Republike Srpske, istaknuta je zastava Sjedinjenih Američkih Država. Nije riječ o nekoj iznenadnoj posjeti, nije u pitanju ni vic, već proslava pobjede Donalda Trumpa, koja je Miloradu Dodiku toliko važna da je slavi kao svoju. Ova pobjeda je omogućila da ponovo američka zastava bude u ovoj zgradi, inače do sve to nije bilo. U proslavi Dodik nije bio usamljen, pa izašao da pozdravi okupljene pristalice, do duše očito zbunjene jer su strobojke ponijeli samo još zastavu Rusije, ali predsjednik se pobrinuo da i ispred palate bude jasno ko se slavi, jer Trump, po sudu Dodikovih saradnika, donosi bolji svijet. Ali želimo Donaldu Trumpu dug život i želimo uspješan mandat 4 godine, za 4 godine sa što se može poslagati. A u to ime valja se i zapjevati uz sliku novog američkog predsjednika i nadu. Činilo se da se neki stari stihovi ubrzano brišu iz pamćenja. Na sve se to pokušavala staviti tačka čak i noćnom projekcijom američke zastave. Baš kad je predsjednik sa svojim saradnicima pokušao da potisne u sjećanju poznate stihove "Prokleta je Amerika i zlato što sja", iz Washingtona je stigao hladan tuš, proširena je američka crna lista, na nju je dodato ime Vladimira Perišića i kompanije Elpring. Sumnjiče se da su podržavali Dodikove koruptivne radnje i namjeru njegove porodice da izbjegnu američke sankcije. I tako se bijes predsjednika ponovo sručio na Amerikance, odnosno na one koji su demokrate, a malo i na medije. Sve u vezi sankcija, tvrdi, radi odlazeća administracija. Kaže, zbog demokrata je vlada Republike Srpske raskinula saradnju sa ambasadom Sjedinjenih Država u Sarajevu u martu prošle godine, a zbog njih je onomad iksnuo o neprijateljima. Da, evo sad to našao, jel da? Da, tačno. Ja sam mislim da sam to objasnio, ti neš da slušaš objašnjenje. Ja sam rekao da je administracija koju predvodi Biden i ljudi koji oko njega, da je neprijateljska prema, ta Amerika je neprijateljska prema Republici Srpske. Imaju 2 mjeseca, treba izdržati ova 2 mjeseca. Nakon 2 mjeseca, nada se Dodik, moglo bi uslijediti skidanje sa crne liste. Kakav je glup čovjek koji nema nade? Volio da se sahrani sam. Ako može, nek se sam dođe na 40 dana. Ja imam nadu. Moram opet podsjetiti i na prvi mandat Donalda Trumpa, koji ne da je ukinuo sankcije, znači pojedincima, već ih je isto tako i na neki način njegova administracija potvrdila. Bitna razlika u odnosu na 2017. kada su Dodiku prvi put uvedene američke sankcije, njegova politička bliskost sa Viktorom Orbanom, koji se samo ove godine u 2 navrata susreo sa Trumpom. Uz to, Dodik će pokušati iskoristiti ekonomske, ali političke veze koje sa Trumpovim okruženjem ima Beograd. Indikativno je da je u fokusu Dodika trenutno pokušaj rješavanja ličnog problema koji ima usjed sankcija. Mladen Vujinović, N1, Banja Luka.